Poštovani gospodine predsjedavajući, željela bih se pozvati na članak 146. stavak 1. i 2. Poslovnika Europskog parlamenta i izraziti svoj oštar prosvjed u vezi s prijedlogom odluke o produženju primjene članka 147. Poslovnika. Ovaj prijedlog u stavku f govori o daljnjem odgađanju potpune implementacije hrvatskog jezika u rad ove institucije, što znači da će hrvatski jezik, iako službeni jezik Unije, i dalje u ovom domu biti tretiran kao drugorazredni jezik. Ne mogu na to pristati jer držim kako je godina dana od ulaska Hrvatske u Europsku uniju do konstituirajuće sjednice sljedećeg saziva parlamenta sasvim dovoljan prijelazni period da se osigura potpuna pokrivenost ove institucije hrvatskim jezikom. Hvala lijepa. Mogu vam reći da smo preispitali sva razmišljanja u odboru. Dolazimo do glasanja koje otvaram. Zatvaram glasanje. Usvaja se.